Danci su aktualni svjetski prvaci i baš zato za mnoge su favoriti. No hrvatska rukometna reprezentacija nije jednom pokazala da je najbolja kad je najteža. O utakmici koja počinje za sat i pol ovisi budućnost kao boja na prvenstvu, a Ida Hammer ima priču. Vječni rivali ponovno se sreću, ali Hrvatska protiv Danske ovog puta mora briljirati. Utakmica je to koja kaubojima piše sudbinu za četvrt finale. Skupili smo glave, znamo šta nas čeka, spremni smo, moramo opet ponavljam ući 700% utakmicu, dati apsolutno zadnji atom i sebe izvući, dati apsolutno sve od sebe i onda pobijediti. Danci su dvostruki uzastopni svjetski prvaci, pak tome i favoriti. Njihov je Mikkel Hansen tri puta proglašavan igračem svijeta. All of us is expecting a very tough game against a team who always shows up for the big games. Both of the teams know each other pretty well, so it's about the small details when you play a game like this. Danska pobjeđuje, prognoziraju to Erik i Magnus, Danci koji žive u Hrvatskoj, ali naglašavaju. We also know that from the football tournament that we just had now, that I think one of the golden rules in sports is never to underestimate the Croats, because you tend to be really good, especially I think in football and handball. Danska je rukometna nacija i Danci ga vjerno prate. The Croatian team is also well respected in Denmark. Every Danish, like all Danish people know that the Croatian team is a really strong team, and as I remember, the Croatian team also once won the world championship in handball. I Danci i Hrvati izgleda misle, bit će to iznimno napete minute. Vole bih da dobio, ali ne vidim kako, stvarno ne. Da Cindrića krene nešto lude, da na golu neko proradi. Jedina se ova prva utakmica nas je malo, da ne kaže šta, Ali ovo ostalo sve dobro. Ja mislim da će oni dignuti se. Dobit ćemo sigurno. I to je to. Užareno će biti i na tribinama na kojima bi hrvatski navijači mogli biti znatno naglasani. Od 15.500 mjesta očekuje se da će Danci popuniti njih čak oko 10.000. I think they are playing good and they have you, Dunjak, the good player. But I still don't think they will beat Denmark today. Always interesting when Denmark play Croatia. So I think it will be a close game, but of course Denmark will win. Sve je moguće, zašto ne? Danska nije nepobjediva, a mi smo tu da podržimo koliko je u našoj moći i nadamo se pobjedi. Ja vjerujem u čuda, međutim ja mislim da nije potrebno čudo da Hrvatska pobjedi Dansku u rukometu. Slijedi utakmica istine u kojoj će se doznati mogu li kauboji pobjediti svjetskog prvaka, a u sportu je apsolutno sve moguće. U Švedskoj smo i uživo sve prate naši reporteri Ines Goraporjan i Goran Latković. Ines, kakva je taktika? Jesmo li spremni za pobjedu? Da, taktika je spremna, Hrvatska je spremna za pobjedu, izbornik Hrvoje Horvat i njegov stručni stožer ništa nisu propustili slučaju. Imaju spreman plan kako večeras protiv Danske, a što se tiče naših reprezentativaca i oni imaju svoj plan, a taj plan je baciti se na glavu, dati sve od sebe i učiniti sve da samo četvrt finalu i nakon večeras ostane još uvijek živ. Znamo da će biti teško, znamo da nas čekaju dvostruki svjetski prvaci i Danci. Danci predvođeni nezaustavljivim Hansenom, Gitzelom, moćnom ekipom koja suvereno korača prema svom cilju na ovom svjetskom prvenstvu, ali isto tako znamo da Hrvatska može, da Hrvatska želi ostvariti svoj zacrtani cilj, a to je četvrt finale i da će naša momčad večeras dati sve od sebe. Da bi večeras uspjeli pobijediti Dance, Hrvatska mora odigrati najbolju svoju utakmicu na svjetskom prvenstvu. Puno se očekuje od Hrvatske 5-1 obrane koju nismo vidjeli baš u najboljem svjetlu u ovim prethodnim utakmicama, ali vjerujemo da će večeras ta naša obrana, naš zaštitni znak, biti na svom maksimumu. Evo kako je samo za RTL izbornik Hrvoje Horvat najavio ovaj večerašnji susret, ovu bitku za četvrt finale, susret koji Hrvatska jednostavno mora dobiti. Moramo ići gol.